Dobar dan, veliki pozdrav svima. Moje ime je Marije, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ćemo u današnjoj temi pričati, biti će vam jedan jednostavan recept za nekakav prilog koji vi možete koristiti u svakodnevnu prehranu, a da je potpuno zdravi. Mislim da ću se potruditi vam redovito dakle, stavljati te jednostavne i zdrave recepte ukoliko nemate ideje što bi vi zapravo htjeli na ovoj dnevnoj bazi nešto pojesti, a zapravo ne znate što je zdravo, a generalno nam je rekli smo jako bitno da jedemo što je više moguće zdravu hranu. I zato ću vam danas reći, dakle, veliki broj ljudi vole jesti one slane i slatke uštipke toga tipa ili dakle, one popečci, ako ćemo tako reći, i upravo ću vam u današnjoj temi reći jednostavne i super zdrave dakle, uštipke koje se naravno mogu super jednostavno praviti. Ono što ćete malo vidjeti, dakle, dat ću vam određeni broj sastojaka i rećemo kako ćete ih jednostavno praviti. Ukoliko ste prvi puta na YouTube kanalu Aura Centra i želite redovito pratiti neke informacije vezane uz zdravlje, liječenje i rehabilitaciju, molim vas ovdje dole ispod videozapisa, pretplatite se na naš YouTube kanal. Dakle, ovdje imamo nekoliko sastojaka koji ćemo mi određenom dakle, preradom i načinima dovesti do one smjese koju ćemo mi kasnije na maslinovom ulju i na tavi lagano pršiti. Dakle, ono što vama prije svega treba je sljedeće. Uzmite 1 kg cvjetače, narezane dakle, sa na onim svojim cvjetovima. Uzet ćete mi jedno jaje. Dalje što nam treba je četvrtina žličice soli. Dalje što nam treba je 2 žlice kokosovog brašna. Dalje što nam treba je 1 žličica sjemenki ili anisa, ili komorača, ili kima. I ono što nam treba na kraju krajeva je pola šalice kokosovog ulja. Dakle, ono što mi sad ovdje imamo, dakle, imamo samu cvjetaču koju ćemo uredno lijepo izrezati. I onda ćemo je staviti u nekakav procesor hrane gdje ćemo mi dobro tu dakle, cvjetaču izmiksati, izmiješati da ona dobije onu strukturu koja je nalik palenti ili, ajmo tako reći, kukuruznoj krupici. I kad mi to sve dobijemo na svu tu situaciju, onda polako počnemo dodavati u tu istu smjesu, dakle stavimo jaje, sol, kokosovo brašno i što je na meni bitno, dakle, možete staviti sjemenke unutra anisa, komorača, možete zapravo bilo koje druge sjemenke koje vama odgovaraju. I isto ćemo dakle, miješati dobro tu samu smjesu dok se ona jako, jako dobro ne sjedini. I onda ćemo dobiti ovu smjesu gdje ćemo mi uredno staviti prvo na umjerenu temperaturu malo maslinovog ulja na tavu i onda ćemo na tu našoj tavi nekako standardne veličine pomalo peći recimo po 3 ta popečka ili uštipka odjedno. Dakle, stavit ćemo smjesu, stavit ćemo na samu tavu i pećemo otprilike 2 do 3 minute sa svake strane, okrenut ćemo na drugu stranu i imat ćete jedan super, super prilog uz samu, dakle, nekako glavno jelo. Ono što je nama jako bitno, može se poslužiti kao međuobrok, ali izvrsno djeluje kao prilog nekakvom, dakle, mesnom obroku ili sa drugim vrstama, dakle, povrća. Dakle, grickalica, zdrava prehrana, pod navodnicima, dakle, kukuruzni uštipci ćete dobiti sa ovim receptom. Ukoliko imate možda više ljudi u kući, samo ćete poduplati mjeru, pokušajte dati, ovo će vam biti izuzetno, izuzetno dobro. I zato svi moji dragi pratitelji, pratite me i dalje, pokušavat ću vam upravo s vremena na vrijeme dati te zdrave recepte o zdravoj prehrani i ovo je super zdrava verzija kako ćete na lijepi način pojesti dakle, cvjeteću, sjemenke i sve ono što vama treba na dnevnoj bazi. Svi moji dragi pratitelji preko društvenih mreža, ukoliko imate bilo koju bolest koju se tiče fizikalne terapije i rehabilitacije i želite naravno stručno vođeno medicinsko liječenje, kontaktirajte naš Aura centar. Dođite kod mene u ordinaciju, ja ću se potruditi izliječiti vaša oboljenja. Hvala lijepo što me pratite do druge teme. Ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.